Bismillahirrahmanirrahim. U Kur'anu časnom i hadisima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem dosta prostora posvećuje se ovoj temi. Kazuje se da će sudnji dan biti veoma strašan i tegoban dan. Toga dana ljudska srca bit će ispunjena strahom i neizvjesnošću, a to će posebno biti izraženo kod nevjernika i velikih griješnika, kada će im pogledi ostati ukočeni, a srca zabezeknuta od onoga što ih je snašlo. Kako se razumije iz pouzdanih predaja, vjernicima će taj dan trajati kao vrijeme između podne i kindije namaza, a nevjernicima i velikim griješnicima će trajati 50.000 godina. I pored jasnih Allahovih ajeta, ljudi su od svog nastanka sumnjali u proživljenje, sudnji dan i polaganje računa. O tome uzvišeni kaže, nevjernici tvrde da neće biti oživljeni. Reci, hoćete gospodara mi moga, sigurno ćete biti oživljeni, pa o onome što ste radili doista biti obaviješteni, a to je Allahu lahko. Tom danu prethodit će opći poremećaj u kosmosu, na zemlji i nebesima, koji se u islamskoj literaturi označavaju kao veliki predznaci sudnjeg dana. Uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: kada sunce sjaj izgubi i kada zvijezde popadaju i kada se planine pokrenu i kada steone kamile bez pastira ostanu, i kada se divlje životinje saberu, i kada se mora vatrom napune, kada se nebo rascijepi, i kada zvijezde popadaju, i kada se mora jedna u druga uliju, i kada se grobovi ispreturaju, svako će saznati šta je pripremio, a šta propustio. Kada se nebo rascijepi i posluša gospodara svoga, a ona će to dužno biti, i kada se zemlja rastegne i izbaci ono što je u njoj i potpuno se isprazni i posluša gospodara svoga, a ona će to dužna biti, ti ćeš, o čovječe, koji se mnogo trudiš, trud svoj pred gospodarom svojim naći. A kada nastupi sudnji dan, niko ni za koga neće znati, niti će se iko i o kome brinuti. Čovjek će biti obuzet sobom i velikom brigom kako da se spasi. Hazreti Ajša radijallahu anha, majka pravovjerni, prenosi predaju od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je on, govoreći o tegobama sudnjega dana, rekao: Allah će toga dana ljude i žene proživjeti gole, bose, kao od majke rođene. Ja sam upitala Allahov poslanice, zar to neće biti sramota da muškarci i žene gledaju jedne u druge? Rekao je: ljudi će toliko biti obuzeti brigom, tako da niko nikoga neće primjećivati. O ljudskoj brizi i metežnom stanju toga dana Allah dželle šanuhu je rekao: na dan kada će čovjek od brata svoga pobjeći, i od majke svoje i oca svoga, i od druge svoje i sinova svoji, toga dana će se svaki čovjek samo o sebi brinuti. Toga dana bit će bezbjedni i uživat će Allahovom zaštitom 7 vrsta ljudi, kako je spomenuo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu. 7 će biti u Allahovom hladu, kad drugoga hlada osim njegovoga ne bude, a to su pravedni vladar, mladić koji je odrastao u pokornosti Allahu dželešanuhu, čovjek čije je srce bilo vezano za džamiju, 2 ljudi koji su se voljeli u ime Allaha, čovjek
kome je se ponudila ugledna i lijepa žena, a on je odbio bojeći se Allaha. Čovjek koji je dijelio sadaku tako da mu nije znala ljevica šta mu udjeljuje desnica. I čovjek koji se u samoći sjeti Allaha uzvišenoga, pa mu oči zasuze. Molimo svemilosnog da nas učini od ove skupine, od ove sedmorici odabrani, da nam bude milostiv na sudnjem danu i olakša nam polaganje računa. Amin ja rabbel alamin.